iz Zagreba nam dolazi naš sljedeći gost. Molim da jednim toplim aplauzom pozdravimo Ninu Belickoga, Business Development Application Design, Bosch Security and Safety Systems. Njegovo predavanje se zove Overcoming the Challenges of Fire Safety in the Paper Industry. Nino, dobrodošli, dobar dan. Dobar dan, evo izvolite na pozornicu. Ste dobro putovali, je sve bilo ok? Svi vas slušaju? Nije pogodio sam jastreba. Što je? Pogodio sam pticu u putu. Bravo, da. Super, tako treba. Uživajte. Dear ladies and gentlemen, greetings in the behalf of the Robert Bosch Building Technologies and on my personal behalf. My name is Nino Belicki and I'm a business development manager for the safety systems for the Southeast and Adria region. Now I will switch to Croatian because I think it makes much more sense. Prije početka prezentacije pozdravio bih organizatore, čestitao im na hrabrosti za organizaciju ovakvog događaja u ovog doba korone, jer nisu bili sigurni hoće li moći održati event. Moja prezentacija se zove Overcoming the Challenges on the Fire Safety in the Paper Industry, ali u biti ćete vidjeti da je to prikaz budućnosti vatrodavnih sustava koji će se morati promijeniti zbog novih izazova koje imaju. Zašto je bitna zaštita od požara? Na ovom slajdu možete vidjeti da unatoč svim trudovima kolega iz naše branše da ima što manje vatrodavnih incidenata, i dalje svaki dan ljudi stradaju od požara i doslovno svaki mjesec oko 10 milijardi eura je doslovno sprženo u možda nepotrebnim požarima. Ovo znači u biti da potrebno je se neke nove tehnologije kako bi se ova statistika zbilja smanjila na najmanju moguću mjeru. Prva industrija koja će primijeniti nove tehnologije sigurno su objekti koji imaju jako zahtjevne uvjete rada, ne samo kao što je industrija papira, nego industrija drveta, proizvodnja čelika i tako dalje. Život safety menadžera u takvim firmama nije lagan. Moraju osigurati nastavak proizvodnje čak i kada negdje nastane požar. Moraju biti compliant na razno razne certifikate, politike i tako dalje, upravljanja rizicima. I unatoč tome i dalje ne mogu biti sigurni da sljedeći dan kad dođu na svoje radno mjesto da će uopće naći svoju zgradu, jer su rizici jako veliki. Naprimjer, rizika ima jako puno, imajući ću samo neke. Znači, trakasti transporteri mogu zapaliti proizvode koje prevoze na sebi. Pošto u zraku ima jako puno čestica koje se mogu zapaliti zbog statičkog elektriciteta, onda pokrenuti lančanu reakciju aktiviranja požara. U servisnom dijelu ima jako puno kemikalija koje su jako opasne, eksplozivne ili otrovne, a otvorena skladišta su jako velika, jako teško ih je pokriti sa standardnim detektorima i jednostavno nije moguće odgovarajuće zaštititi skladišni prostor. Što je cilj vatrodavne tehnologije? Znači, potrebna je što brža reakcija uz što manje lažnih alarma, da bude što učinkovitija detekcija. Nažalost, skoro svi naši standardni detektori se pozicioniraju na strop i onda treba jako puno vremena dok dim dođe do tog detektora i gube se dragocjene sekunde. U ovako zahtjevnim objektima jako je visoko požarno opterećenje, što znači da je doslovno svaka sekunda u detekciji važna i okružje za rad detektora je jako, jako teško. Kako inače se rade projekti? Obično investitori traže neko najjeftinije rješenje, znači infracrveni detektor mora biti pozicioniran ispod stropa, oni mogu pokriti jako veliku površinu, time ih treba manje pa zbog tog jeftiniji sustav, ali čim počnu dobivati lažne alarme, obično traže naše partnere i instalatere da isključuju te zone, što je protivno vatrodavnim normama. Sa druge strane, ako su stropovi niski, onda traže termičke detektore koji imaju jako spori odziv, samo zato što nema lažnih alarma. Što znači imati malo dulju detekciju požara? Možete vidjeti na ovom slajdu.
Znači, u samo 3 minute možete ostati bez cijelog jednog skladišta. Pogotovo, recimo, u industriji papira. Čak je moguće sa tim infracrvenim barijerama da detektor nikad ne vidi dim, pošto će dim biti blokiran od džepova toplog zraka koji se nalaze ispod stropa. Koje je rješenje za takve probleme? Znači, potrebno je uvesti nove tehnologije. Video fire detekcija je jedan od takvih primjera, zato što može detektirati požar ili plamen ili dim točno na mjestu gdje je nastao, unutar nekoliko sekundi. Ovo vidite primjer jednog stroja. Također, u ovim zahtjevnim objektima jako je teško spriječiti da standardni detektori imaju lažne alarme i također jako je skupo njihovo održavanje. Video fire detection uređaj se nalazi u kućištu od kamere, pošto to je kamera, i onda je to vrlo lako za održavati. Vanjske prostore, normalno, pošto imamo kamere od nekoliko megapiksela, puno je lakše pokriti vanjski dio nego sa detektorima plamena koje obično koristimo. Znači, ovako je rješenje rješava u biti sve probleme na vrlo zahtjevnim instalacijama. Kako radi ta tehnologija? Znači, bitno je da se firme koje se bave tim tehnologijama da naprave, otkriju i naprave fizikalne modele bilo otvorenog plamena, bilo dima, jer svaki od tih slučajeva ima nekakve karakteristične elemente kao što su boja, oblik, lagano kretanje dima u vis ili u stranu. Također, tu imamo i gustoću dima, analiza turbulencija. Mi u Boschu imamo nekakvih 20 fizičkih algoritama kojima smo otkrili u našem laboratoriju koji služi za testiranje uređaja. I nakon toga, pošto je to jako veliki broj podataka, uveli smo korištenje umjetne inteligencije koja sa svojim nekim dodatnim algoritmima pokušava izanalizirati kakav je slučaj dinamički, pošto se radi o strojnom učenju, i onda taj umjetna analitika odlučuje da li će aktivirati alarm ili ne. Ovdje vidite primjer u realnom svijetu, znači slika dole lijevo, vidjet ćete da je već sad alarm, to je nakon 2 sekunde detekcija otvorenog plamena. U desnom primjeru dole desno vidite detekciju dima koji je isto detektiran za 8 sekundi. Od standardnih javljača najbrži detektor koji možete dobiti je aspiracija koja to detektira unutar 30 sekundi. Osim same tehnologije, da bi se ova rješenja koristila u vatrodojavnim sustavima, potrebno je da prođu iste one testove koje prolaze standardna vatrodojava. Znači, bitna je standardizacija. Video fire detection nije novost, na tržištu već 20 godina, ali se prije to koristilo uglavnom sa termalnim kamerama, koje nisu baš predviđene za detekciju konkretnog plamena ili dima, odnosno sa nekakvim kamerama i sa softverski baziranim rješenjima koje su bile nešto bolja verzija detekcije pokreta. Sada smo došli naravno na to da umjetna inteligencija radi specijalne algoritme koji mogu prepoznati dinamički što se događa na terenu. Znači, ovo su standardni testovi koji se rade za bilo koji javljač. Ovdje vidite na popisu dole koji su standardni detektori i na vrhu vidite video fire detection rješenje koje može pokriti baš sve situacije koje su zahtjevane od strane norme. Također, jako je bitna visina, jer odziv vatrodojave mora biti jako brz i odgovarajući, tako da onda norma propisuje koja vrsta detektora se smije staviti na koju visinu. Video fire detection rješenje, pošto je kamera, nema ograničenja za visinu, jer možete vrlo lako podešavati scenu. Sljedeći korak za primjenu tih uređaja u vatrodojavi je certifikacija od strane vatrodojavnih tijela. I tek nakon ovoga će sigurno N54 isto razmisliti o stvaranju svoje nove norme. VDS je prije 2 mjeseca objavio novu normu i mislim da će to pokrenuti celu lavinu korištenja ovakvih rješenja u novim sustavima.
Ali osim ovakvih uređaja, mislim da je bitno koristiti i neke druge tehnologije kako bi detekcija bila što brža i što učinkovitija. Nazvao sam znači, Extended Fire Safety Environment. Htio sam dati do znanja što se sve još može koristiti kako bi vatrodavni sustav odradio ono što treba. Prva stvar je naravno IoT, pošto svi elektronički uređaji idu na internet pomoću spajanja na internet vatrodavnih sustava i sa korištenjem video fire detekcije moguće je dobiti informaciju o požaru već nakon 10-15 sekundi. Za usporedbu, vatrogasci dobivaju ovakve informacije o požarima obično između 5 i 10 minuta i njihova intervencija u najboljem slučaju između 10 i 20 minuta. Znači, dok oni dođu do objekta koji gori, prođe nekih 20 ili 30 minuta i u biti oni počinju gasiti objekte koji su oko zapaljenog objekta pošto nemaju više što za spasiti unutra. Da bi se udaljene usluge koristile u vatrodojavi, s jedne strane moraju biti jako jednostavne, pošto naši tehničari nisu IT eksperti, znači njima je to plug and play uređaj. Sa druge strane sustav, odnosno vendor mora osigurati visoku IT sigurnost, znači postaviti VPN tunele, enkripciju i potpuno zaštititi cijelu komunikaciju i samo u tom slučaju takvo rješenje može biti N54 certificirano. Ovdje je primjer brzine push-up notifikacije, znači u gornjem dijelu vidite crveno da se pojavio alarm, a na mobitelu se pojavila ista ta informacija kroz 4-5 sekundi, što je jako bitno za intervencije u slučaju požara. Što još možemo dodati da vatrodavni sustav radi još bolje? Znači možemo ga povezati na glasovnu evakuaciju. Glasovna evakuacija je isto prošireni vatrodavni sistem. To sve mora biti N54 certificirano, moraju biti nadzirane komunikacije i uz nekakve pametne integracije možemo raditi faznu evakuaciju. Znači ako imamo nekakav veliki tvornički objekte, možemo u jednoj zgradi pokrenuti evakuaciju za siguran izlazak ljudi, a u susjednoj zgradi možemo dati samo nekakve upute što se događa u objektu kako bi se izbjegla panika, jer zbog panike u biti jako veliki broj ljudi strada. Dodatna stvar što prirodno, pošto je video fire detection baziran i na kameri, znači prirodno je da se takvo rješenje odmah spaja u video management sistem. Znači osim same detekcije požara na licu mjesta, možemo imati vrlo lako video verifikaciju što se događa u toj prostoriji gdje je nastao požar. Pošto kamere dolaze i sa nekim dodatnim analitikama, onda možemo koristiti i recimo security dio vezan za unapređenje evakuacijskog sustava. Pa recimo možemo koristiti ovaj left object analitiku za analizu, za praćenje da li su evakuacijske rute blokirane ili nešto se vrlo često događa u objektima. Možemo koristiti ovaj condition change, to znači da kamera može detektirati ili neko palo nesvijest. Znači ako imate garažu gdje se često pojavljuje CO, onda i operator video nadzora može vidjeti da se nešto događa u garaži. Dodatno, ne znam što bi još mogao odabrati od ovoga, recimo missing object, znači može kamera pratiti dinamički da li je neko ukrao, što se zna dogoditi, vatrogasni aparat. Znači, prošireno okružje vatrodojavnog sistema u biti bi trebalo izgledati ovako. Znači, osim standardnih N54 elemenata koje sam označio sa crvenim, vatrodojava može pokrenuti kontrolu pristupa jako brzo preko IP-a za deblokiranje evakuacijskih izlaza i svih ostalih vrata i normalno video nadzor može raditi video verifikaciju. Video fire detection nije N54, neće ga imati sigurno još neko vrijeme, ali mislim da tržište, pogotovo vrlo zahtjevni klijenti kao što su ove složene tvornice, već sada prepoznaju u biti da je u njihovom interesu imati takva rješenja. Tako da mi ne čekamo N54 certifikacijsko tijelo da donese normu, jer u biti klijenti već sami instaliraju takve sustave, pošto žele potpuno smanjiti rizike od požara.
Ovdje možete skenirati, ako vas zanima ova tehnologija, možete skenirati QR kod i vidjeti malo više informacija o samom uređaju koji ima Bosch, ali naravno to nije jedino rješenje na tržištu. Uz čestitke Adria timu, završavam prezentaciju, hvala na pozornosti i nadam se da ćete imati dobar posao ovdje u Beogradu. Sretno. Hvala. I uz nesreću na autocesti, laganu, uspjeli ste stići na vrijeme, hvala puno. Nadam se, tako trebate koristiti ove super sustave koji vam ne skvase sav papir kad vam kojim slučajem nešto krene po zlu.